ali više je traga nego u Saboru ostavio u ringu. U klubu iz Dubrave kojeg je osnovao čovjek koji je trenirao s Mirkom i gdje se odgajaju budući prvaci, svi znaju što znači nadimak Cro Cup. Za mnoge od njih najbolje svjetske borce, a tako i za mene je on bio taj zbog koga smo počeli trenirati. Sinonim boračkih sportova Hrvata u svijetu, da nije bilo njega ne bi ni ovaj klub postojao. On nam je dao motiv da se počne baviti sa slobodnom borbom. Ali njihov je idol čovjek koji je odlazak najavio već 2008. godine i nekoliko puta od tada sam sebe demantirao. Ja sam na komplet bio rekao da će mi to biti zadnja borba, pa evo, koliko držim do svoje riječi, kažu ljudi, najlakše žabu u vodu gunuti. Svi su sigurni, ova žaba više neće u vodu, bez obzira kolika legenda bila, jer ovo nije još jedan od Mirkovih knockdowna, ovo je konačni knockout.